Maloljetni napadač inicijala DH, koji je jučer uhapšen zbog osnova sumnje da je pokušao ubistvo, predan je kantonalnom tužilaštvu na dalje postupanje. Zadržan je 24 sata. On je jučer ispred Mašinske tehničke škole nožem povrijedio svog vršnjaka. Stanje povrijeđenog učenika HA trenutno je stabilno, ali je i dalje u teškom stanju. A dan poslije ovog incidenta posjetili smo srednju školu metalskih zanimanja. Iako je pod video nadzorom, nisu rijetki obračuni maloljetnika. Pokušali smo razgovarati s direktorom škole Rašidom Šehovićem, no on nije želio stati pred kameru. Uputio nas je na Ministarstvo obrazovanja, nauke i mladih kantona Sarajevo. Ne znam više na koji način da izaberem riječi kako bi iskazao svoje zaprepaštenje. Mi u ministarstvu pokušavamo da nađemo, još uvijek pretresamo sve moguće solucije koje bi mogli da koristimo kako bi na neki način uradili ili uspostavili neke preventivne mjere da se ovako ništa ne dešava.